Veliki pozdrav, dragi ljudi. Ja sam Dijana Novak-Krešić, a vi ste dobro došli u video podcast Sve dobre stvari. Naslov današnje epizode, znači tema o kojoj ću vam pričati, je o čemu uvelike ovisi uspjeh design thinking i design sprint procesa, a da nije brainstorming. Ova epizoda, znači, kao i ona prošla, ide live na LinkedInu. I ako vam se slučajno čini da sam tu malo deblja nego ovdje, nemojte brinuti, ništa, idem zubaru nakon snimanja ove epizode, tako da mi nemojte zamjeriti ako bude nešto nesavršeno u ovoj snimci, jer live snimke su, eto, uvijek tako pomalo nesavršene. Kad spomenem design thinking, Lila, pa nemoj pretjerivati. Kada spomenem design thinking, često čujem komentar, a to je ono nešto kao brainstorming. No, međutim, istina je da je faza brainstorminga zapravo samo jedan mali dio toga procesa, a kad dođemo do brainstorminga, to znači da smo odradili jedan ogroman i važan dio, i to je upravo onaj dio o kojoj nam zapravo uvelike ovisi da li će nam taj proces brainstorminga, zapravo i design thinkinga, biti uspješan ili ne. Sa tim istim važnim dijelom počinjemo i sam proces design sprinta. O samom sprintu ću vam pričati kasnije, a sada idemo na današnju temu. Evo jedno pitanje za vas prvo. Kada biste u svom uredu mogli birati, da li biste radije imali kolegu koji uvijek zna postaviti pravo pitanje ili kolegu koji uvijek zna pravi odgovor? Kod mene nema dvojbe, ja kad bi mogla između ta dva tipa osobnosti birati, ja bi uvijek izabrala onoga tko zna postavljati prava pitanja. Jer prava pitanja su zanimljiva, drugačija su i imaju potencijal dovesti nas do nekih novih odgovora. Zbog toga zapravo i ne čudi da ova oba poslovna procesa, i design thinking i design sprint, započinju baš sa postavljanjem pravog pitanja, odnosno sa istraživanjem i mapiranjem naših želja i naših stvarnih spoznaja, kako bismo problem koji rješavamo kadrirali tako dobro i da možemo mudro odmjeriti pitanje sa kojim ćemo krenuti dalje. Prva faza, znači u oba dva procesa, se zove problem framing, odnosno uokviravanje problema, i o tome koliko ćemo tu fazu, znači taj problem framing, dobro odraditi, ovisi da li će nam rezultat koji ćemo dobiti zapravo biti koristan i dobar, i da li će on zaista biti rješenje na naše probleme. Jer jednostavno, ako krenemo od krivog pitanja, nema šanse da ćemo dobiti zadovoljavajući odgovor. Znači, ako se postavimo krivo pitanje, nećemo dobiti pravi odgovor. Ili, kako to lijepo kaže moja draga prijateljica Marina, to je kao da se penješ na krivo brdo. Onda ćete se pitati kako se može doći do pravog pitanja. Na ovo pitanje nema nekog jednostavnog odgovora, nema da ili ne odgovora, niti nema nekog poprečnog rješenja. Ono što imamo, to je proces u kojem krećemo od svoje ideje, odnosno od nekog inicijalnog problema koji želimo riješiti, u istraživanje i stvarnih potreba našeg posla, i stvarnih potreba našeg klijenta, kako bismo zapravo pronašli perspektivu, kadar ili okvir za bolje postavljanje pitanja ili izazova. Znači, evo sad će nam Lila doći. Znači, proces problem framinga uključuje analiziranje 4 elementa. Otkrivanje svega što o problemu znamo, znači o toj temi o kojoj smo krenuli rješavati. Poslovni kontekst problema, što to znači za naš posao, što to znači za naše bliže i dalje postavljene ciljeve, za našu misiju, viziju, naše planove razvoja i sve drugo vezano za naš posao. Razumijevanje
razumijevanje perspektive klijenta, odnosno ljudi kojima rješavamo problem, odnosno još i šire, svih ljudi koji su uključeni zapravo u tu tematiku na neki način. To znači zapravo aktiviranje empatije i ulaženja u tuđe cipele i gledanje problema iz različitih perspektivnih točaka. I zapravo na kraju ono što radimo je mapiranje toga svih podataka koje smo pokupili i mapiranje točaka gdje se ovi svi elementi, a naročito naš posao i klijenti susreću i preklapaju. I kada te sve spoznaje imamo na hrpi, a najčešće ih skupljamo i stavljamo na jedno mjesto gdje ih najlakše možemo zajedno sagledati, ono da ih možemo sve odjednom jednim pogledom ugledati, i to je na primjer najčešće neka velika ploča ili zid. Možemo tada steći neke nove uvide ili pronaći bolju perspektivu za početak rješavanja problema i postavljanje pravog pitanja. Možda vam se to ovako ispričano čini komplicirano, ali zapravo u praksi ovaj proces služi tome da bi nam stvari postale jasnije i lakše rješivije. Evo, na primjer, jedan primjer. Nedavno sam sa jednim društvom razgovarala, evo, Lilu ćemo aktivirati malo kasnije. Znači, nedavno sam sa jednim društvom razgovarala o tome kako ljudi koji žive u centru grada mogu riješiti svoje probleme za automobilom. Pa smo izvrtili nekoliko varijanti i evo ispričati ću vam dva izmišljena rješenja. Znači, ono što znamo je sljedeće. Ja ću vam to Lila pokazati. Evo ga, znači imamo izmišljeni slučaj koji je za neke ljude stvarni. Evo recimo za mene, ja stanujem u centru grada i u dilemi sam bili ili ne bi imala auto, ali o tome kasnije. Recimo da ljudima koji stanuju u centru grada auto treba na sat vremena dnevno, 4 dana u tjednu. To je onako ni puno ni malo, možda na granici toga da se tim ljudima isplati imati vlastiti auto. Recimo da znači mi koji krećemo u poslovni poduhvat, imamo naslijedili smo, dobili smo, kupili slučajno neku malu parcelu u centru grada, pri centru grada, i dođemo na ideju riješiti eto baš taj problem tim ljudima. I recimo da za prvi primjer ne prođemo detaljno sva pitanja koja sam vam prethodno navela. Znači, otkrili smo samo problem da ljudima u centru treba auto, malo smo gledali, primijetili da oni koriste zaista auto tih sat vremena dnevno, 4 dana u tjednu, da ako imaju osiguran parking, a čak i ako nemaju, vrlo često imaju vlastite automobile, i to je recimo sve što smo primijetili. I iz ovih dviju činjenica smo zaključili da bi posve sigurno veći broj parkirnih mjesta riješio taj problem. Pošto živimo u Hrvatskoj, a kod nas znamo da se smatra da je gradnja nekretnina najbolje moguće ulaganje i mi smo naravno skloni tom načinu mišljenja. Ostalo mama, tetak, baka kažu napraviti nekretninu i to ti je najbolje. Znači, pitanje koje smo mi postavili je sljedeće. Imamo parcelu u centru grada na području na kojem treba veći broj garažnih mjesta. Kako da povećamo broj garažnih mjesta? To je pitanje koje mi rješavamo. I naravno dolazimo na ideju da bi naša vlastita garaža za najam bila najbolje rješenje, i potom zadužujemo svoju firmu, idemo u pripremu ogromne dokumentacije, gradimo garažu koju po završetku nudimo na najam ljudima koji žive u gradu. Mi smo jako puno u ovoj priči investirali, ali svaki pomak u automobilskoj industriji i navikama ljudi može biti jako poguban za naš posao. Zamislimo sad drugi primjer. Znači isti problem, znači imamo isti izmišljeni slučaj, imamo ljude koji stanuju u centru, koji trebaju auto 4 dana u tjednu na par sati, na sat vremena, a mi imamo ovu našu staru dobru parcelu pri centru grada, dovoljno blizu, a
dovoljno daleko da nije bila jako skupa. I želimo u sklopu našeg posla ponuditi rješenje ovog problema. Vrijednosti kojih se držimo u našem poslu, što bi bilo dobro onako definirati unaprijed, su održivost, znači želimo da naš posao bude održiv, znači da ga možemo dugo vremena raditi, i inovativnost. Ono što smo odlučili, nakon što smo odlučili riješiti problem, provedemo prvo puno vremena u razgovoru sa ljudima koji stanuju u centru grada. I na naše iznenađenje otkrijemo da oni smatraju da je oni sami misle da je njihova potreba za autom jako mala i da im se čini preskupo imati vlastiti auto, iako ga vrlo vjerojatno imaju, možda čak imaju i 2, ali znaju da im je to preskupo, ali biti naročito ako imaju spreman parking za njega, misle da u ovom trenutku nemaju nikakvu drugu alternativu. Znači da čak i oni koji imaju auto i parking za njega bi se rado odrekli toga imanja auta kad bi imali neko drugo rješenje. Nakon toga ćemo promotriti autoindustriju i vidimo da se događaju i spremaju velike promjene u njoj, na primjer auti na različite alternativne pogone i samovozni auti. Kada sve to skupo stavimo na papir, dolazimo do pitanja. Znači, pitanje koje mi sada rješavamo je kako bismo mogli riješiti problem potrebe za autima ljudima koji stanuju u centru grada i ne žele imati vlastiti auto, a da to napravimo tako da naš posao bude inovativan i održiv. Jer sjetimo se, to su bile one vrijednosti koje smo dodijelili svome poslu. Dolazimo na ideju da im ponudimo uslugu, na primjer, dijeljenog najma automobila i na našoj parceli napravimo neki mali ured s malim parkingom, na primjer u nekom kontejneru, nečemu priručnom za početak, a rezervaciju termina i auta smo odlučili u budućnosti riješiti putem neke aplikacije u kojoj se ljudi mogu ili zajedno ili pojedinačno rezervirati svoje dnevne vožnje. No, za početak, znači mi nećemo odmah krenuti sa kompletnom investicijom tog plana koji smo napravili. Za početak ćemo ići vidjeti kako to sve funkcionira, da li uopće ta naša ideja je dobra, da li će ljudi na nju dobro reagirati. Znači, uredimo ili unajmimo samo mali privremeni prostor, uslugu lansiramo koristeći aute koje smo samo uzeli u najam i tako vrlo brzo dobijemo povratne informacije o tome što našim klijentima najbolje odgovara i nakon toga unapređujemo svoju ponudu. Znači, prvo smo dobili neko iskustvo, vidjeli kako to funkcionira u praksi i nakon toga krenemo u unapređivanje. Uz to, jednim budnim okom pratimo sve što se događa u autoindustriji i uskoro, prvi ili možda drugi u gradu, ponudimo samovozne taksije za potrebe ljudi koji stanuju u centru. Naši polazni parametri su za oba dva primjera jednaki. Imamo prostor i imamo posao, imamo prostor gdje bismo ga organizirali. Ali način istraživanja i pitanje koje smo postavili i za koje smo krenuli tražiti rješenje su zapravo potpuno drugačiji. U prvom primjeru razmišljamo usko, ne vodeći računa puno o kontekstu, niti o tome što drugi ljudi uistinu misle i idemo sa nekim najočitijim rješenjem, bez obzira što je ono prilično rizično za nas. U drugom primjeru smo spremni naučiti nešto novo, i o tome što drugi ljudi misle i o nekim budućim događajima koji mogu iz temelja poljuljati posao u koji se upuštamo, a posao lansiramo kao pilot, znači sa najmanjim mogućim ulogom. Ista nam je polazišna točka, ali 2 potpuno različito postavljena pitanja i 2 vrlo različita rezultata. Ovo je naravno to su 2 izmišljena rješenja, i posve sigurno se za ovaj problem mogu izmisliti još puno njih. A ako imate neko treće rješenje ili ideju kako bi se jedan od ova 2 koja sam ja sada izmislila mogli unaprijediti, slobodno ih podijelite u komentarima, bilo bi ih baš super čuti.
U međuvremenu se vratimo mi na ovaj naš problem framing, jer je on tema o kojoj zapravo danas pričam. Način kako ćemo pripremiti teren za početak rada na rješavanju problema ima zaista veliku težinu i važnost za pronalaženje rješenja koje je dobro za sve uključene sudionike, za naše klijente, za nas i za naš posao. Ne zaboravimo da zaboravimo u design thinking i design sprint procesima želimo pronaći rješenja koja jako usrećuju naše klijente, ali i ona koja su nama isplativa i izvediva i uz to zapravo želimo naći neka nova, do tada neviđena inovativna rješenja. I zbog toga oba dva procesa, i design thinking i design sprint, započinju sa istim prvim korakom, a to je temeljito odrađen problem framing. Evo, nadam se da sam vam dala dovoljno hrane za razmišljanje o tome kako biste sada mogli postavljati pitanja i kadrirati probleme, odnosno o tome kako to sada radite i kako biste to mogli možda raditi na neki drugačiji, bolji način. Po mom iskustvu, bez obzira koliko smo u tome dobri, na ovom području se uvijek može nešto naučiti i probati bolje uokviriti i bolje postaviti svoja nova pitanja. Evo, to bi bilo sve za danas. Vaše ideje i rješenja izazova sa parkingom u centru grada, molim vas, slobodno napišite u komentaru, baš će mi biti zadovoljstvo pročitati kako biste vi riješili taj problem, koje parametre biste uzeli, koji biste poslovni model izabrali i koje bi bilo zapravo pitanje koje biste krenuli rješavati. Evo, hvala vam na gledanju. Kao što rekao, za sve pitanja i komentare napišite nam dole. I ja moram mahati ovom rukom. Da. Pozdravljamo vas, Lila i ja. Vidimo se uskoro.